Nekada omiljena namirnica i danas je sve popularnija. Danas se na čvarke gleda kao na izvor dobrih masti te odličan zalogaj proteina. Pogotovo ako kao ja birate one koji su napravljeni bez aditiva, bez konzervansa, na stari tradicionalan način. Danas ću ih umjesto raznih salama koristiti kao nadjev za picu. Napravila sam klasično tijesto za picu, umjesto s uljem premazujem sa svinjskom masti, bit će još ukusnije i sočnije. Na tijesto ću ovog puta staviti svježe rajčice i to ove za koje znam da su uvijek sočne, zrele i slatke. Pune su antioksidansa likopena koji čuva naše stanice od oksidativnog stresa, a za ove sigurno znam i da su nešpricane. Dodajem origano, čvarke ću prvo samljeti i sir za kraj. Iskoristit ću prednosti ove friteze na vruć zrak s 2 posude, pa ću uz picu staviti peći i aromatične masline. Masline ću začiniti s malo čilija, malo češnjaka i dodat ću malo maslinovog ulja. Genijalna stvar kod ove friteze mi je to što su oba jela u ove 2 posude gotova istovremeno, bez da ja moram uopće razmišljati o tome. Ako želite pici dati nov, zanimljiv karakter, probajte ju napraviti s čvarcima. Hrskavost čvaraka i njihov intenzivan okus savršeno idu uz ovaj sir i svježe rajčice.